Evo, pitanje je odmah vezano za oporbeni prosvjed ljevice sljedeću subotu. Desnica neće doći jer nije bila pozvana ni u organizaciju, kažu, a HDZ u svem tome zadovoljno trlja ruke i kaže oporba je posvađana, nema tu ničega. Jeste li sad pogrešili što niste zvali desnicu, obzirom da nije bila reč o ideološkom pitanju kad je reč o razlogu prosvjeda? Ma ne, mislim za početak da je stvarno preuzetno reći da HDZ zadovoljno trlja ruke. Mislim da je HDZ nije u poziciji da bi trljao ruke oko bilo čega. A što se tiče prosvjeda, mi nemamo dvojbe oko toga da li će on biti uspješan. Što se tiče toga kako se dogovorilo tko je organizaciji, pa evo za početak tu su svi oni koji su bili zaista nedvosmisleno protiv Turudića i vrlo glasni i jasni oko toga. Ako ćemo govoriti o desnici u Hrvatskom saboru, nisu svi iz desnice niti glasali protiv Turudića. A to što, dakle, ponovit ću, dakle, vrlo sam jasna. Drugo, recimo, koalicijski partner Mosta, gospodin Sačić je imao jedan veliki emotivni govor o Turudićevim kvalitetama neki dan na raspravi i tako dalje. Dakle, našle su se one stranke koje su nedvosmisleno protiv Turudića, koje uz to naravno dijele i neku drugu podlogu zajedničku. Prosvjed mi organiziramo, ali vrlo smo jasno rekli da su pozvani svi građani, pa i političari, koji su protiv ovakvog udara na državu kakav je izveo sam premijer, i ja se nadam da će dio od njih se ipak predomisliti i doći. Ali ako i ne dođu, sasvim sam sigurna da će nam doći građani različitih svjetonazora i da im neće predstavljati problem što u organizaciji nije bio Grmoja. Eto. Što biste smatrali uspjehom brojčano? Više od 500, više od 1000 ljudi? Pa ne bih sad kalkulirala s brojkama, mogu vam samo reći da po onome kakav smo dobili odjek, evo i na društvenim mrežama i osobno i na ulici i tako dalje, ljudi su zaista sretni da je netko rekao ajmo na prosvjed. Tako da ja mislim da do iduće subote da će to biti vrlo, vrlo uspješno. Evo sad spomenuli Grmoju, upravo je on rekao da nije bio SDP ni niko drugi protiv toga da obrambena platforma bude i šira, nego upravo možemo iz ideoloških razloga. Je li to točno? Naravno da ne, dakle to dogovorilo se sve zajednički. Ja ne znam Grmoja otkud njemu takve ideje, pa neka on kaže koje su njegove reference. Dakle, to je upravo ono što on neki dan je tvrdio, to je njihov predizborni skup, najavit će predizbornu koaliciju. Dva sata poslije toga je govorio, očito se oni ne mogu ni sami sa sobom dogovoriti. Danas govori da ima neke informacije za koje nije jasno otkud mu. Dakle, meni je, mislim da bi on prvi trebao staviti svoj ego po strani što nije to pozvan bio za taj prvi stol i reći, ok, radi se prosvjed, doći ćemo, podržat ćemo. Ako su stvarno protiv ovoga što radi HDZ. Kako da kažem, sad ste dali svoj vrijednosni sud odluke naše stranke koju smo donijeli vođeni idejom da ljevica zajedno dobije ove izbore. I mi doista držimo da je najbolji način da izvučemo glasače, da najveći broj glasača izađe na izbore, što je ključno da se dobije HDZ, način da stranke izlaze zasebno, da prezentiraju svoje vizije i svoje programe, da vrlo jasno kažu unaprijed s kime mogu i s kime ne mogu postizborno koalirati i da sukladno tome budu najtransparentniji mogući i da sukladno tome dobijemo dobre rezultate. Mi smo jasno rekli s kime ćemo nakon izbora. Mi zaista smo tu vrlo otvoreni i široki, ja bih rekla. Ideja da sad, zato što radimo zajednički prosvjed, trebamo ponovno otvarati tu temu, nije naša ideja. Mi smo zaista jasno rekli, pa o tome se uopće ne razgovara. Razgovara se o tome da se građane pozove i da se kaže, evo, imate za koga glasati. Imate za koga, nismo svi isti. Neki ne dođu na glasanje, neki glasaju za, neki glasaju suzdržano, a neki bome cijelu noć budu na Markovom trgu da bi ukazali na to kakva je ovo situacija. To je to.
Pa ja ne, mislim, kako da vam kažem, to je sve, mi, naše ankete su pokazale da sinergija nije takva u kakvu bi neki željeli vjerovati. Jučer sam dala dobar primjer za N1 televiziju, dati ću ga opet. Imate one organizatore festivala koji misle da ako pozovu jedan bend koji je napunio Dom sportova i jedan koji je napunio tvornicu, da će imati 15.000 ljudi. Vrlo često imaju 7.000 ljudi. Tako je, ja mislim, i sa izlaskom na izbore. Mi vjerujemo da će naš program, naša vizija, naša energija najbolje povući one koji se u nama prepoznaju. I očekujemo od drugih stranaka, od centra na lijevo, da ulože maksimum, da privuku, da zavedu, da tako kažem, svoje birače. I ja vjerujem da će to onda donijeti do rezultata gdje ćemo zajedno moći sastaviti vladu nakon izbora. Od centra na lijevo. Ali premijer je prvo rekao da je tražio provjeru, o tom se radi. Onda ga je Milanović raskrinkao i rekao da nije. Onda sad se premijer, eto, izvlači. Da, premijer zaista je lagao kad je rekao da je tražio provjeru, jer nema zakonskog uporišta iz kojeg je mogao tražiti provjeru. On je mogao eventualno tražiti one stare provjere koje je Turudić morao proći kao što ih prolazi svaki sudac. Mi očekujemo da se prođe bar ova minimalna provjera sada, ali isto tako, kad se smijeni vlast, što očekujemo da će se dogoditi čim prije, i ono, pozivam ovu vladu, pogledajte šta se odvija na Markovom trgu, odvijat će se još jače za 7 dana, raspišite izbore, ljudima je stvarno dosta. Mi planiramo, dakle, da se promijeni zakon i da, dakle, osoba koja je na čelu DORH-a također mora prolaziti rigoroznije sigurnosne provjere. Hvala.